Veliki posima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Brawl Stars s funny momentima, ali pošto je danas totalno nova epizoda, Brawl Stars odlučio ubaciti novog brawlera koji je napokon došao i svi ga vjerovatno znate po imenu Surge, kako se već zove, molim vas ispravite me u komentarima. Ajmo probati ovu epizodu natjerati na nekih 7000 lajkova, tako da ajmo sad svi opalite like. Ajde vidimo da li može ovaj video uopće ući u top 10 u trendingu, jer jednostavno to se s mojim kanalom ne dešava, ali ako sad svi lajkujete video, možda čak i upadnem u taj trending, tako da to nam je za sada cilj. I naravno, ukoliko ste novi, preplatite se na kanal, puno bi Tin Exu značilo da što prije dođemo do 100.000 subscribera, jer ostalo mi mjesec dana do mog rođendana, a fali mi 16.000 subscribera, tako da zamolio vas sve da opalite taj subscribe i da Tin Ex napokon dođe do toga i do svog rođendana. Ali ljudi moji, da više ne idemo, idemo se baciti ovaj Brawl Stars video. Ok, odmah prvo što mogu da vidim jeste da mi je previše pojačano i mogu vidjeti da nam je tu Mauro poslao neki, ok, a Mauro je vjerovatno neki naš jer mi je to nekako naše ime. Ovdje će ga M zubiti, nema šanse. Šaga, brate, ušuti. Znači, Brawl Stars, još jednom hvala vam puno od srca što pravite najbrutalnije, znači definitivno imaju najbolje momente, tako da hvala ti puno od srca što i dalje nam dopuštaš da mi to koristimo. Sada vidimo tu Nothing njega je ne. Joj, kad si konj si, ono mora znati, ako je njega ubla karma te mora dovršiti. Molim, kako dobro odigrano. Evo nam Surge'a, dadimo. Ne. Joj, juge me zabole, brate, od njega. Kako je moguće da ovako nešto uradiš? Ajde, brat, uspio ga je ubit, ne. Joj, čovjek je još sam sebe poslao i gotovo. Kad si najveći nesretnik, evo šta ti se desi. Ovdje je Frank, dole skroz. Sparta! Bum, sve troje i lagani. Ne, iskoristi ultu. Valjda su dobili, nemam pojma. Ali iskoristi ultu da zabiješ god, to je baš ono, mislim. Nje. Hoće li ih obojicu ubiti? Jedan šamar, dva šamara, zamisli brate da te mi jedu ovako šamara. Svaka čast, legenda, svaka čast. Ovaj ga pokušava nekako natjerati ovdje, ali nije mi je... Je moguće! Koji brat, tači ne vjerim, svaka čast Gil, svaka čast. Ovaj brat preskače skroz do lijevo, imamo tu Surge'a i obojica su gotovi, ovaj ponovo preskači i... Brata, vidi ga, je se naložio, još jedan vamo hit. Ovaj lik je profesionalac sa star powerom, to moramo se svi složiti. Znači, definitivno neki profesionalac sa star powerom. Iskoristio je, nema šanse da ga ubiješ. Joj, ne, nasjeći. Karma, ljudi moji, karma u Brawl Starsu. Ovaj brat preskače, sve razbija i zabit će go. Koji car? Koji, ti si liče car, znači car careva. Ovaj opet preskače. Neće valjda na njega. Na kraju ipak pao na njega. Ajmo Surge. Surge ga ovdje dobro zeza. Vidi brata što se ne da. Ide skroz okolo. Ide da ih ubije. Ide i ovog. Surge je novi cheater, znači s ovim letenjem, s gadgetima, star powerma, znači nema šanse, ne uništi je buraz, ne uništi. Vidi ovoga, ne opet, neće onda preskočiti. Šta se ovdje izdešavalo, iskreno nemam pojma brate, ali ovo je jako lijepo ispalo od strane 8-bita. Ajmo šamar, ne da! Iso, Miki, znači ne da ni Sandy da zaspi. Brate, znači ovo su neki opasni danas likovi. Maxanja može skroz da dogore dođe. Brate, nema šanse da ga tik... Brate, ako ga ovo stigne, znači ne znam ono... Šta? Ljudi, ovi su likovi toliko... Ne, šta se to radiš? Ne, uspjet će se vratit! Ovi likovi igraju, znači nenormalno. Ne, gotov. Ne, ja, još i slovo. I sad pokupi. I čovjek je pobjedio. I čovjek je na kraju po... Ne! Kako si glup! Jo, ne vjerujem, brate. Ovo je drugi puta da se dešava. Ne vjerujem koji likovi. Bibi, rekao sam ti, zabranio sam ti da se pojavljuješ. Vidi ovo. Bibi, zabranio sam ti da se pojavljaš. O, šta? Kakva je ovo odbrana, molču lijepo, kak? Brate, mislio sam da će na kraju zabiti autogol, ali nije. Ovaj se uspio zaštitit i... Ne, ovo se ne radi, ljudi moji, ovo se stvarno ne radi. Jej, boji, da vidimo, skroz piči. Ne, ali na kraju on nije zapravo pustio da ih ubije, nego se teleporto i ide ponovo. Super iška, ej, prate. What the fuck, 1, 2, čekaj, na kraju pobjedio. Koji lik, prebazio, molim te, rez da imaš ga. Bravo, znači samo sam ovo htio da vidim, Bravo, Xen, brutalno odigrano, ali brutalno. Ova dvojica su se vjerovatno namjerno zaglavila ovdje, ali ih je Jackie uspjela ubiti preko ovoga. Opet ovdje imamo neku musku, tako da to ćemo definitivno da ugasimo jer ne želimo da nam se to pojavljuje. Kult ne odustaje, Kult definitivno neće da odustane i želi da ubije Bibi i uspjeva da ubije Bibi sa 82 helta. Bro, ti nisi realan, tik, ček, ovo nije go, var, molim te, de vrati, provjeri je li ovo bio go. Ok, var kaže da nije bio go, nije lopta prešla cijela, tako da, GG bro, ovaj ne smije niti jednom da ga promaši kako bi pobjedio. I frajer fakat nije niti jednom promašio. Ok, ovo je stvarno bilo jako čudno. Ne. Oh my god, kako? U ljudi, evo, which is your favorite brawler? Koji je vaš, ljudi moji, najdraži brawler? Napišite dole komentare, ja ću za sebe reći da mi je Krov najdraži brawler, jer sad sam ga potpuno dosta više zavolio kako sam ga dobio i na onom drugom akauntu, tako da i vi napišite dole komentar koji je vaš najdraži brawler. Evo ga, bukvalno Krov, sad lik igra s Krov, znači to mora da je sudbina. I dalje ovdje neka muska, tako da to ćemo gaš isto da ne dobijemo copyright. I Krov, evo vidite zbog čega je Krov dobar, daje otrov, daje su tu neku snagu, evo dva Krova, znači ovi su, ne, ubit će ga na kraju. Oh my god, znači Krov sa gadgetom, star powerom, letenjem, da li može išta bolje od toga? Ili Broka koji ovdje ubija se redom, znači Brok je totalna opasnost. Vidimo brata, još jedan hit i on može možda čak i letit, on ga je 3 puta hito, pogađa i ovoga, pogoći i ovoga. Brate, jesi ti realan? Druže? Ne, sad će ga sa strane. Iso, Miki, kako lik predikta, ovo nije normalno. Imamo tu jedan mikrofon na video, tako da vidimo. Mortis ne popušta, Mortis napada svim snagama i uspjeva na kraju da ga ubije. Da vidimo, da li će biti neki trickshot, please neki trickshot. Neće. Šta je ovo? Kroznog je bilo, brate moj. Ovaj lik je Kroznog, uspio za gol. Ovo još nisam vidio, svaka čast, legenda. Ovdje Poco pokušava da ubije ove ovdje sve likove, međutim 200 helta ima, ali ovi su troveri i nema šanse da ga ubiju, on se uspjeva ponovno healat i tu sakupljaju, znači, milijone ovih zvijezda i ja mislim čak da su i na kraju pobjedili. Vidi ovoga brata sa Maxonjom, pa di si pošao, ti batice, hoćeš na kolače bahne, hoćeš. Ne, i dalje Max tu napada, ali Max i dalje napada, Max i dalje ih udara i Max pobjeđuje sa 363, druže, svaka tebi čast. Ljudi, imamo tu Draculu, ok, Abinaš uspjeva da pobjedi sa 800, danas su likovi nekako sve pobjeđuju s nekim 0 healthy, brate, to mi se ne... Vidi ovo, nu ovo koje preživljavanje, ne, sad će doći ovaj đavo i uspjet će preživiti ovo, brate, štiti ga ovo sve okolo i gle ovo, oh my god, gle ove kvalitete, povraća mi se, brate, od ovo kad ovo vidim i jo. Ovo se nije smjelo desiti, ok, The Grill, znači imamo tu neku curu koja uspjeva da ubije trojicu likova zaredom i sad ovog lika i nasjeda na bombe od Boa i Boga tu izrješava na Max. radimo Kajen, hoće li uspjeti on da pobjegne od ovih likova ili šta on već, ne, on juri ka gemovima, on juri ka gemovima, uspjeva da ih pokupi svih 10 i uspjeva da ubije i ovog brata i bježi dole, bježi svom snagom, znači trči koji Usain Bolt i uspjeva da pobjedi Jam Grab, svaka čast lik, jao kako ih je nasamario, jao kako ih je samo nasamario, znači liga dva puta povlači, dva puta ga ubija. Ovaj lik nije normalna, dad imamo tu muske, znači dalje ova neka užasna muzika. Surge se porta i brate šta radi lik. Brate šta radi lik, znači ovaj lik je kralj kraljeva. Znači Surge je brawler kojeg jednostavno morate imati ljudi moji. Morate imati, vidi ovog lika, uspio ga ubiti imao 18. Iso Miki ne vjerujem je. Jel ovdje, čekaj ja sam mislio da ovdje ima Jean. Da ima Jean i Spike. Ne. Ovo se ne smije raditi, ovo se ne smije raditi, iako ovi likovi mogu da lagano ubiju ovo gore lika, međutim oni ne odustaju i sada obojica mogu da napanu gore. Da li će uspjeti pobijediti ljudi moji, da li će Funk i ovaj DM uspjeti pobijediti ovog lika, gle ovo, ne vjerujem. Ja ne vjerujem ljudi moji da su oni ovo pobijedili, svaka čast, ne vidi ovi budala, please ajde ubij ga, molim te da ga ne gledam. Odlično, znači, prosto odlično. Vidi, evo, opet su uspjeli vratiti. Ali evo frenda sa Mortisom, gledaj samo što je powerpointa, majko mila. Ne, da li će špem biti stvarno takav? Nemoj biti džubretar, morate Max ubiti. I Max se ne naravno ubija i kupi samo jedan power. On ne odustaje. 9 kilova sa Maxom. Ljudi moji, ovo još nisam vidio. Ja sam uspio čak napraviti 8 kilova, ali 9 nikad. Znači idemo, jednog je ubio, ide na Shelly, da vidimo, uspijeva ubiti još jednog, znači dvojicu je ubio, da vidimo da li će biti točno 9 ili će ovo biti clickbait, ide na trećeg, iskorištava ultu, uspijeva da ubije Krova, ide na Sandy, brate, ide puno snaga na Sandy, za sad ima 3 kila koliko se ne varam, da vidimo gdje su ostali, da li će uspjeti ljudi moji na kraju da ubije svih 9 likova ili nas samo zeza. Ide prema Boa, 4. kill, znači brat već ima 4 kila, ne odustaje, opala, ide tu na 5. kill, Sandy, znači ponovo ide na nju, brat ovaj čelik ima milion ono damage-a, ok, 5. kill ako se ne varam, ide na Krova, Krov koji je iskoristio svoj gadget, međutim, šta se dešava, lik ima već 6 killova ako se ne varam. Ide na sedmi kill i uspijeva ubiti još jednu Sandy. Brate, ovaj lik nije normalan. 8. kill, majke mi, napravit će lik 9 killova. 8. kill, bro, ali ne smiješ to uradit. Ne, 11 naprema 0 pavera. Ovo mora da bude win. Ajde, legendo. Idemo po taj 9. kill. Još samo jedan hit. Svaka čast, legenda. Ljudi moji, ovo još nikad nisam vidio da je lik naprave bukvalno 9 killova u solo showdownu. Svaka čast ljudi moji. Uglavnom, ukoliko ste uživali u ovoj brutalnoj epizodi, funny momenata, cool momenata i svakojakih momenata, opalite brzo taj like, preplatite se na kanal, pomozite Tin Exu da dođe do 100.000 subscribera, ali da više ne ljubimo, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, a do tad, adios ekipa.